أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i sestre, ovi nastupajući mubarek mjeseci dana Ramazana su prilika da jedni drugima lijepe riječi govorimo, ukazujemo na sve ono što je lijepo i što je dobro, a od ružnih i hrđavih dijela riječi i postupaka odvraćamo. Allah Đelešanuhu je čovjeka odlikovao umom i govorom. Govor mu je dao kao sredstvo sa kojim će izraziti svoje mišljenje i svoje osjećanje. Pa tako kao što nema govora bez mišljenja, isto tako nema ni mišljenja bez govora. Govorom iskazujemo ono što u svojim dušama nosimo i osjećamo. Riječ je Allahova Đelešanuhu blagodat darovana i data samo čovjeku. Pa tako, na primjer, ptica ima svoj cvrkut, list ima svoj šum, potok ima svoj žubor, insekt ima svoje zujanje, sve stvoreno ima svoj jezik, a samo čovjekov jezik je od riječi sazdan. Allah Đelešanuhu je čovjeku iz svoje milosti poslao svoju riječ kao svoju milost i uputu i opomenu. Misija svih Allahov i poslanika jeste bila da opominju ljude i donose im radosne i lijepe vijesti. Ali njihovi protivnici su ih u tome sprečavali na način da su širili ružne i bestidne riječi. Riječi pune zla, pune smutnje, pune nereda, koje su samo srdžbu i Allahovu Đelešanuhu kaznu izazivali. Lijepa riječ je istina koja oživljava, a ružna riječ je, a ružna riječ na stranputicu odvodi. Najbolji primjer svima nama jesu riječi uzvišenog Allaha Đelešanu kojima govori Bismillah. Elem tere kejfe barebe Allahu meselen kelimetan tajjibetin kešeđeretin tajjibetin asluha fabitum wa farquha fis sama wa mathalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin nujtufat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Sadakallahu al-azim. Lijepa riječ je kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Tlo daju svaki u doba koje gospodar tvoj odredi, a Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. A ružna riječ je kao ružno drvo, iščupanom drvetu sa površine zemlje nema opstanka. Allah Đelešanuhu će vijenike postojanom riječu učvrstiti i na ovom i na budućem svijetu, a nevijenike će u zabludi ostaviti. Allah Đelešanuhu radi što god on hoće. Kur'an, sura Ibrahim, od 24. do 26. ajeta. Mudri ljudi su davno lijepo kazali. Lijepa riječ i gvozdena vrata otvara. Blagost i lijepa riječ ruše sve predrasude i prepreke i one uvijek pobjeđuju. Riječi treba mjeriti, vagati, a ne brojati. Ono što je veoma bitno uvijek, a posebno u ovim mubarek danima mjeseca Ramazana, jeste da vodimo računa o svojim riječima, onim teškim, a i onim lahkim. Jer riječi, one riječi koje mi izgovaramo, mogu nekad nanijeti veću i težu uvredu nego riječi nanesene oružjem. Jer tako izgovorena riječ postaje ozbiljnost koja ne može biti opozvana ni vraćena, koja ne može biti izbrisana. Ona je već izgovorena, ona može biti ublažena i drugim riječima rečena, ali nikako izbrisana i vraćena biti ne može. Također, davno su mudri ljudi lijepo kazali, izgovorena riječ, izbačena strijela, propuštena prilika i protekli život vratiti se ne mogu. Kada govorimo
o težini i vrijednosti izgovorenih riječi, najbolje nas na to savjetuje naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu u kojem je rekao: Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fayaqul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori ono što je dobro, ono što je lijepo, ili neka šuti. Onaj ko nije sposoban da govori i iskazuje lijepe riječi, njemu je najbolje, tačnije ili bolje rečeno, njemu je obaveza, kao što je to i rekao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da šuti. Allah dželešanuhu nas u Kur'anu još upozorava govoreći o lijepim riječima i govori u ajetu: a ljudima lijepe riječi govorite, lijepo im se obraćajte. Reci robovima mojim da govori samo lijepe riječi. Muhammed alejhi selam u hadisu nam poručuje: vi nećete ljude pridobiti svojim bogatstvima, već ćete ih pridobiti svojim ozarenim licima i lijepim ophođenjem prema njima. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: lijepa riječ i izvinjenje su vrijedniji od sadake koji prati to isto vrijeđanje. Draga moja braćo i sestre, na kraju želim posebno istaknuti važnost i bitnost ukazivanja na lijepu riječ svima nama, bez obzira o kome se radi, na sve pojave koje se dešavaju u našem društvu i našem okruženju, ali vodeći opet računa da sve to činimo sa jednim biranim i pažljivim riječima na jedan lijep, odmjeren, uljudan i kulturan način. Na kraju ću, zbog darovanosti, blagodati nam riječi govora, zbog bitnosti i veličine govora, zbog naredbe da govorimo samo lijepe riječi, zbog preporuke da šutimo ako nemamo šta korisno da kažemo, zbog važnosti da ostavimo isprazno polemiziranje i besposlicu, zbog savjeta da ljude pridobijemo svojim ozarenim licima i lijepim ophođenjima prema njima, zbog značaja izvinjenja nakon nanesene uvrede, ne daj Bože, prema ljudima, zbog obećanja od strane uzvišenog Allaha dželešanu svim vjernicima, ako ostave i klone se i budu se klonili onoga što im se ne tiče, da će postići ono što žele, dužnost nam je i obaveza da povedemo računa o svojim riječima, o svome govoru i da jedni drugima međusobno lijepe, korisne, kvalitetne i dobre savjete i riječi upućuje. Rekao nam svima ovo i molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nam se smilije, oprosti grijehe i bude zadovoljan sa svima nama. Amin.